Pravni stav Vrhovnog kasacionog suda vezano za troškove obrade kredita nije stav, već krivično delo. To je poruka koju su sa jučerašnjeg protesta poslali advokati. Advokatska komora Srbije uputila je i zahtev za pristup informacijama od javnog značaja Vrhovnom kasacionom sudu u kojem traži odgovore na pitanja ko je i zašto tražio izmenu stava o troškovima obrade kredita. Sad pitanje je da li može Vrhovni kasacioni sud da menja ranije zauzet stav? Zbog čega se bune advokati ako oni nisu nikakva stranka u sporu? Ko je kriv što će građani koji su masovno podneli tužbe sada izgubiti parnice? O tome ovoga jutra razgovaramo sa mojim gostima u studiju Uranka profesor dr. Veroljub Dugalić. On je profesor Ekonomskog fakulteta u Kragujevcu. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam što ste u Uranku. I Miroslav Živković, on je advokat i jedan od organizatora, učesnika, kako da kažem? Učesnika više. Dobro. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste ovde. I juče je vaša koleginica Emilija Petrović, koja inače trebalo da dođe ovoga jutra pa se razbolela, pozvala kolege da stupe u totalnu obustavu rada i štrajk sve dok se, kako je ona navela, taj sramni stav Vrhovnog kasacionog suda ne povuče. Pitanje je zašto su advokati sada najglasniji? Pa znate kako, citirao bih Thomasa Jeffersona koji kaže kada tiranija postane pravilo i zakon, otpor je naša dužnost. To je naša profesija. Mi smo, da kažem, profesija koja je ustavna kategorija i mi smo profesionalci u pružanju pravnih usluga. Ovdje dolazi do jednog očiglednog kršenja Ustava i zakona Republike Srbije i unosi se zapravo jedan haos i nestabilnost u već poljuljanom pravosudnom sistemu. Dobro, šta znači to? Da li to znači da vi mislite da inače pravosudni sistem ne valja pa ste čekali da neka iskra zaiskri pa da onda krenete u proteste ili je ovo konkretno slučaj protiv kojeg se borite? Pa ovo je nešto preko čega ne može da se pređe i ne možemo sedeti mirno. Znači, reakcija mora biti adekvatna ovom, da kažem, kriminalnom aktu. Ne možemo sedeti u svojim kancelarijama jer se sada, da kažem, i sudnica taj teren prebacio neku politiku i, da kažem, moj tim rečima na ulicu. Pa ne, na ulicu ste prebacili vi. Pa mi smo ga prebacili. Ali objasnite mi pravno. Ajde ovako, dakle, sad da vas ne pitam te opšte stvari, nego me interesuje konkretno. Dakle, ako 2018. godine Vrhovni kasacioni sud izađe sa stavom da banke mogu da naplaćuju troškove obrade kredita, je li tako? Da. Šta onda znači? Jer svi se pozivaju i juče smo imali predsjednika Udruženja banaka sa gospodinom iz Efektive ovde. Dakle, šta onda znači ta jedna izmenjena rečenica ili dodata, je li tako? Banke nisu u obavezi da iznose strukturu troškova. Šta se tu sad toliko promenilo? Pa sve se promenilo. Pa šta se promenilo, pravno? Zapravo, ja ću sada da vas ispravim, zapravo Vrhovni kasacioni sud ima tu praksu da banke nemaju pravo na troškove kredita ukoliko nisu obrazložene po svojoj visini, strukturi, zapravo na što se odnose ti troškovi, što smo zapravo i svi dužni da obrazlažemo naše troškove, još od 19.1.2000. godine. Taj stav se malo u nekim segmentima menjao. Na primjer, ovdje u startu, da kažem, u inicijalnom ovom aktu Vrhovnog kasacionog suda, on glasi da banka nema pravo na naknadu troškova koje naplaćuje u procentualnom iznosu kredita. Pa kasnije je rekao da može u procentualnom iznosu, ali da ti troškovi moraju biti jasno definisani po strukturi i visini na što se odnose. Kasnije taj stav se 2017. i 2018. zauzeo neki svoj konačni stav da nije sporno da banka ima pravo na troškove kredita kao i svi privredni subjekti, ali ti troškovi, opet se ponavlja ta sentenca od 2000. godine do 2018. godine, da ti troškovi moraju biti stvarni i obrazloženi. Dobro. Međutim, Vrhovni kasacioni sud, jedna od njegovih nadležnosti jeste da ujednačava sudsku praksu, kada da neki pravni stav po nekom spornom pravnom pitanju, u onom slučaju kada je praksa podeljena. Ako jedan sudija sudi ovako, drugi onako, jedan sud ovako... Praksa je podeljena u posljednjih nekoliko godina. Nije podeljena praksa, sudska praksa nije podeljena. Na sudsku praksu sam mislio. Na pravo su. Znači, imate na 100.000 tih predmeta i na 100.000 odluka u korist korisnika protiv banaka. Ništa tu nije bilo sporno. Naravno, Vrhovni kasacioni sud, to jeste njegov posao, da ne... Taj stav može da se menju ako dođe do nekih promenjenih okolnosti, promenju se neki zakon ili... Dobro, šta je sad sporno onda? Sporno je zato što kasacioni sud je na jedan volšeban način, što smo mi ukazali, jer smo ispostavili se sada da smo totalno u pravu. Imali smo prvo, čak je gospodin Dragiša Slepčević, predsjednik Vrhovnog kasacionog suda, u vašoj emisiji ovdje gostovao i nas optužio da mi tu nešto izmišljamo, neke teorije zavere, jer smo mi prvi ukazali da se pri pokušaju izmjena nacrta izmjena ZPP-a pre jedno 2-3 mjeseca, kada smo prvi put stupili u proteste, naveli da su te izmjene u korist bankarskog lobija. Zapravo da se ide u cilju da se izmjeni ova... Dobro, ali čekajte, kad god je nešto što se meni lično, evo recimo, ajde pričamo o svakom od nas, ne sviđa vam se nešto, vi mislite da neko radi protiv vas, je li tako, namerno? Dakle, zašto mislite i na osnovu čega tvrdite da ovdje se umešala politika? Pa zato, evo sad navešću vam argumente. Prvo, naveli smo da su u pokušaj pri nacrtu, izrade nacrta i izmjenu zakona o parničnom postupku vršene u cilju da bi se na neki način povlastilo bankarskom lobiju, da bi se izmenila ova sudska praksa koja ide u korist korisnika kredita. Drugi pokušaj je bio ono autentičnost tumačenja, sećate se kada je i na jedan dan bila ustanovljena obustava rada od strane Advokatske komore Srbije, gdje isto na isti način su pokušali da tumače neki zakon koji je donet pre 50 godina i gdje je praksa kristalno jasna. I ubacuju tu rečenicu. Ubacuju tu rečenicu koja je zapravo mantra, koju predsjednik udruženja Vasić, a zapravo to je mantra advokata koji zastupa 90% predmeta i čiji je ovdje podnesak čitao Dragiša Slepčević, što je sasvim, da kažem, nezamislivo da jedan predsjednik Vrhovnog kasacionog suda čita podnesak advokata banke u emisiji na televiziji. Jednostavno, on mora da bude nepristrasan, a ne da jednostavno pokazuje emocije prema određenom podnesku i stavovima određenog advokata. Dobro, ajde... Treće, da stavim, evo sada smo na jedan volšeban način. Znači, nije bilo nikakve inicijative. Inicijativu uglavnom podnose sudovi. Sudovi koji traže da im se razjasne neki stav da u slučaju da, kao što sam rekao, u podeljenim nekim mišljenjima. Ovdje nismo imali uopšte podeljene mišljenja. Jer ja sam na dan 16.9. kada je doneta ta odluka primio jedno rješenje Vrhovnog kasacionog suda koje se odbacuje revizija banke i stoji se na stavu do skorašnjem stavu iz 2018. godine. Isti taj Vrhovni kasacioni sud. Ajde samo moram da budete malo, nekako da budete jednostavniji u objašnjavanju. Stoji se na stavu iz 2018. Znači, samo mi recite, vi što ste primili, znači da... Vrhovni kasacioni sud do 16.9. nije dao i izjašnjavao se u korist korisnika i stao je na stavu iz 2019. On nije imao zakonskih osnova da pristupa donošenju... da pristupa toj sednici, da otvara tu sednicu na kojoj bi se raspravljalo o nekim pravnim stavovima. Nije bilo nikakvih zakonskih osnova. Znači, oni nisu, da kažem, profesori pravnog fakulteta, gdje oni sad mogu da se sastaju i da filozofiraju o nekim temama, a jasno, njihova procedura je propisana pravilnikom i tu nije bilo ništa sporno. Izvinite, samo još jedno, izvinite što vas prekidam. Jer oni, da je nešto bilo sporno, vi ste imali Pančevački sud, osnovni viši koji su, da kažem, posljednji, tek 1920. godine, oni su još i 2020. oni su odbijali tužbene zahteve u ovim bankarskim sporovima. I također na tom stanovištu je viši sud iz Pančeva. Šta hoćete da kažem? Verujte mi, baš vas ništa ne razumem. Vrlo teško mi ide. Evo, na primjer, tada je Vrhovni kasacioni sud mogao da donese taj stav. Da zauzme taj stav 2020. godine. ali oni su prihvatili da odlučuju o reviziji na presudu Višeg suda u Pančevu koji je odbijao, koji bi... Znači, potpuno ste me sludeli. Znači, ja se osjećam kao da ništa mi nije jasno. Znači, kakav sad Viši sud u Pančevu? Dakle, je li tamo... Šta hoćete da kažete? Da su mogli i da šalju slučajeve u Pančevo zato što su tamo presuđivali drugačije? Da je bilo nešto sporno. Jedan sudija Vrhovnog kasacionog suda koji je odlučio po revizijama doneo takvu odluku kao da banke imaju pravo na troškove. Ali oni su do 16.9. bili na stanovištu da banke nemaju pravo na troškove obrade kredita ukoliko nisu one obrazložene po visini i strukturi. Dobro. Znači, 2018. godine, ako pričamo o svemu ovome, vi ste bili, kada je Vrhovni kasacioni sud inače i doneo pravni stav, bili ste generalni sekretar Udruženja banaka. Dakle, vi ste tada, sećam se, sedeli ste ovde kod mene, ne baš ovde, ali na jednoj drugoj televiziji, proglasili pobedom bankarskog sektora jer je jasno rečeno da banke mogu da naplaćuju troškove kredita. Šta se onda dešavalo u prethodne 3 godine pa su banke gubile sporove? Naš pravni sistem. Imate... Ni vama ne valja. Ne, pa znate kako. Kogod je došao u zemlju, kažu da su sistemski problemi nedostatak demokratije, zaštita ljudskih prava i pravni sistem. Dobro. Imate sud u Somboru koji u jednoj sudnici dosudi u korist banke, a u susednoj u korist klijenta po istoj pravnoj stvari. Znate, kakav je to pravni sistem? Dakle, šta je ovdje sad značaj? Ajde da ostavimo to po strane. 2018. godine Vrhovni kasacioni sud se jasno izjasnio da banke imaju pravo da naplaćuju troškove između ostalih obrade kredita i osiguranja kredita. Jasno se izjasnio. Pod uslovom da su ti troškovi objašnjeni. Dobro, ali kako su gubili sporove? Šta ih nisu banke objašnjavale? Pa naši sudovi. Naši sudovi koji se uhvatili za tu nedovoljno jasnu možda formulaciju, možda nepreciznu formulaciju i objašnjenje. Šta znači to? Da su jasno obrazložile, a onda su veliki stručnjaci iz ovih udruženja objašnjavali da banka mora da objasni koliki je to utrošak struje, ne znam, materijala, papira u troškovima koje naplaćaju. Dobro, ali nemoguće je da vi razumete nešto na jedan način, a sad celo sudstvo razume na drugi način. Znači, verovatno, onda vi niste u pravu. Ako ste vi sad baš na jednoj strani u odnosu na pravosuđe. Ja nisam bilo na koji način povezan sa bankarskim sektorom. Znam, dobro. Znači, nisam glasno govorio bankarskog sektora. Zato vas i pitam. Ovdje je principijalna stvar. Šta je ovdje princip? Evo ovako. Prvo, u direktivama Evropske unije koje se bave ovim pitanjima jasno piše banka ima pravo na naplatu troškova i tako dalje. I da to iskaže kroz jedinstvenu kamatnu stopu. Znači, direktive Evropske unije to precizira. I to se u Evropskoj uniji radi ili ne radi? Apsolutno. U cijeloj Evropskoj uniji je to praksa. Dobro. Zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga isto to kaže. Banka ima pravo na naplatu troškova koje mora da iskaže kroz jedinstvenu efektivnu kamatnu stopu. I banke to radi. Dobro. Kako to izgleda u praksi? Kad klijent dođe u banku, on dobije ponudu banke u kojoj piše sve to. Nominalna kamatna stopa plus troškovi koje banka ima. I iskaže se efektivna kamatna stopa. To je ponuda banke koju banka daje klijentu i ona obavezuje banku. Kad klijent razmisli, dođe posle 10 dana, kaže da, ja hoću. Onda dobije ugovor u kome piše sve to. Da banka ima nominalnu kamatnu stopu, troškove i navede se. Troškove obrade kredita, osiguranje kredita. Ako želi da osigura stambeni kredit. Dobro, ako ima kod nacionalne korporacije, mora. Ne mora. Kako ne mora? Ne mora, onda mu je kamatna stopa viša. A, više mu je kamatna stopa, ne. Dakle, ali to piše u ugovoru koji klijent potpiše. Klijent se saglasi, dobije pare, ima pravo od 15 dana da se predomisli. Ma znam, ali znate i sami da su ti ugovori veliki, da ih ne čitamo, da su... To je druga stvar. A ne, ali čekajte, to je napisano, vi dođete kod nekoga, kod bankara i kažete... Šta mi piše? Mislim, hoću da kažem, to stvarno ljudi da iščitaju, pa pola i ne razumeju. Vi vređate inteligenciju naših građana. Ja? Upravo na ovaj način. Ajde. Kad neko dođe da traži stambeni kredit, da li on dođe i kaže ja hoću da kupim kredit, da kupim stan i ne pitam ništa. Ni da li je na drugom spratu, ni na 9. Da li ima parno grejanje, nema. Samo hoću da kupim stan. Ne. On dođe pa hoću na drugom spratu, pa da ima grejanje, pa da je blizu škola, pa da nije buka. Sve to zna da pita. Je li tako? Dobro, ali mislite za kredit? A kad dođe za kredit, samo se kaže dajte mi pare. Dajte pare. Pa i koliko košta taj novac koji tražim? To su stvari koje mene interesuju. To mu piše ugovor i drugo. On dobije plan otplate u kome sve to piše. Jeste super, ali kako je onda bilo šta sporno? Kako je onda moguće da su sudovi presuđivali u korist... Dobro je da pozovete nekog sudiju da objasni. U korist... Pozovite sudiju da objasni to. Dobro, kako vi to objašnjavate? Evo, vi se pozivate na zdravu logiku. Kako to objašnjavate? Ja vam zdravo seljački kažem. Kakva je logika? I drugo, ja se ne pozivam na uopštene fraze. Nego, imate ugovor, imate zakone. I sve što banke traže, to je da se poštuju zakoni i ugovor koji klijent ima. I ništa više. Kako su sudovi presuđivali? To ne mogu ja da kažem na osnovu čega su oni... Dobro, a šta je onda ovo sad... Što se onda uopšte Vrhovni kasacioni sud sad ponovo izjašnjavao? Stavljao tu dopunjenu rečenicu? Ja predlažem da vi pozovete člana Vrhovnog kasacionog suda da vam objasni razloge. Ja mogu da pretpostavim šta je u pitanju. 100.000 parnica koje su sada u toku i da je Vrhovni kasacioni sud pretpostavljan. To je moja pretpostavka. Osjetio potrebu da se to pitanje razjasni. U korist banaka? Ne u korist banaka, nego da se razjasni šta banka može da radi, na koji način i kakve su obaveze banke. Je li to vama sad jasno? Apsolutno, bilo je jasno i od samog početka. Od samog početka je bilo jasno. Ovdje je samo sud... Šta je dopunio Vrhovni kasacioni sud? Da banka nema obavezu da tu strukturu troškova koje naplaćuje objašnjava i posebno pisano navodi. To, da, utrošak papira, materijala i ostalo. A sve ostalo je u ugovoru. I Vrhovni kasacioni sud je samo to dopunio. Nije to trošak papira, štampanja i tih stvari. Ne, ne, ali zar nije to u stvari sljedeće? Da sada ne morate da nam razložite ovoliko je za troškove obrade kredita. A to piše u ugoru. To piše u ugoru. I drugo, kad dobijete plan otplate, vam piše nominalna kamatna stopa, troškovi koje banka naplaćuje, ukupan trošak i ukupna efektivna kamatna stopa. To vam sve piše. U ugoru i planu otplate. I vi možete da kažete hoću, neću, tako? Tako je. Tako je. Razumem, da. I kad potpišete jedno, još nešto. Naš cenjeni sagovornik je završio pravni fakultet. Imao je predmet obligaciono pravo. Autor tog udžbenika je bio Slobodan Perović, je li tako? Da. I znate šta tamo piše? Ugovor potpisan slobodnom voljom ugovornih strana ima snagu zakona. I može se menjati samo uz obostranu saglasnost ugovornih strana. Ja bi se pozvao na to, recimo. Dobro. Ugovor i zakon. Niste da ste pogrešno interpretirali, ne može ugovor da ima snagu zakona. On samo predstavlja obavezu između ugovornih strana. A zakon je uvek iznad ugovora. To je, tako sam barem ja učio od Perovića, ali vi ste ekonomista, sigurno to ste slobodno interpretirali. Donekle se ovdje slažemo, 2018. možemo se složiti da je nesporno da u tom stavu Vrhovni kasacioni sud je rekao da banke imaju pravo na troškove ukoliko su oni stvarni i obrazloženi. A ovdje je suprotno dijametralan stav 16.9. da ne moraju da obrazlažu te troškove. Ono što hoću da kažem, ne može Vrhovni kasacioni sud da pravi sve sudije ludim i sve advokate ludim. Znači, to je taj stav do koji su oni poštovali. Nije bilo povoda. Dobro, ali ne znam da ste juče Dejan Gavrilović iz Efektive gostova ovde kod nas i rekao je nešto što je meni bilo onako... A pritom je on na strani potrošača. Rekao je nešto što je meni zaparalo uši. Dakle, rekao je da je Vrhovni kasacioni sud glavni krivac što su građani masovno podnosili tužbe, i to zbog stava suda iz 2018. godine, ali i zbog odluka po revizijama koje je Vrhovni kasacioni sud donosio u korist korisnika kredita. I onda isto tako se možda može zaključiti da bi možda građani i odustajali da nije bio veliki pritisak advokata, jer je vrlo čudno i neobično da je vas ova tema toliko zainteresovalo do te mere da ćete ići u obustavu rada, da idete u proteste. Nije mi to baš jasno. Ima mnogo većih problema sa kojima treba da se borimo kao društvo u odnosu na ovo. Nije to baš tačno. Prvo, imate neke probleme koji se prebacuju advokatima, što je ovdje Dragiša Slepčević isto bez osnova iznosio baš u vašoj emisiji. Prvo, imate isto kada smo se mi bunili protiv zakona o pružanju besplatne pravne pomoći, gde je zapravo donekle oduzeta ta naša nadležnost u bavljenju pravnom profesijom i prebačena na neke tamo agencije i udruženja građana. Što se mi bunili iz više razloga, ali šta je suština? Te agencije, kao što je Efektiva, su prve počele sa tim, da kažem, štancovanjih tih plakata po gradovima, da se pozivaju građani, da se tuže banke, jer nama je zabranjeno reklamiranje. I zapravo su ta udruženja angažovali advokate. I ta udruženja su i ogroman profit dobijala od tih sporova. Pa dobro, nama kaže da nije dobijao nikakve profite. Pa ja sad ne mogu da tvrdim za njega, ali imali ste prilike sigurno da vidite na milion tih agencija koji su se i reklamirale preko radio emisija. Ne, na osnovu čega tvrdite da su uzimale ogromne profite? Pa ne rade oni to iz ljubavi nekog... Isto ko ni vi. Pa mi radimo, mi smo profesionalci. Pa radite iz ljubavi ili za novac? Pa mi radimo za novac. Ja to ne krijem. Dobro, pa znači, hoću da vam kažem, nije nikakva razlika. Ne, ali mi smo profesionalci i mi smo po zakonu vlasni da to radimo. Ne možete kao, jel vi radite besplatno ili s ljubavi? Ne, ja radim za novac i s ljubavlju, da. I ja to ne krijem, pa ništa nije to sporno. Pa šta je sporno što advokati rade da... Ja sam vas i pitala to. Zato što ste rekli da oni uzimaju novac, kao da ga vi ne uzimate. Zato sam vas to i pitala. Oni ne smiju da uzimaju novac za to. A prebacuju neku krivicu na nas. Nama je to posao. Mi to radimo svakodnevno. Vi imate preko 3 miliona kredita koji su naplaćeni ti troškovi. To je ogroman posao. Imate ukupno 11.000 advokata. Ali ovo je jedan od najvećih problema, da kažem, od najvećih broja sporova u srpskom pravosuđu ikada. Po obimnosti. Po obimnosti predmeta. To se moglo rešiti van suda. A od koga ste vi, recimo, dakle, dobijete spor i vi uzimate novac kao naknadu od korisnika kredita, je li tako? Sve je to zakonom propisano i naša advokatska tarifa je zakonom propisana. Ne, pa dobro, ali to vas pitam. Dakle, vas angažuju građani, je li tako? Ili vas angažuju ta društva? U tim sporovima vi uglavnom radite po realizaciji. Znači, kada naplatite taj, u stvari, kada uspete u sporu, vi dobijete troškove. Građani. Dakle, vi niste sarađivali sa tim udruženjima, ali neki advokati jesu. Vidite, u početku su oni angažovali advokate, kada je bilo stani pani. Jeste im davali procenat? Pa ne mogu da kažem, možda im je neko davao procenat, ima i tih slučajeva, ali... Šta sam teo da kažem u onom trenutku... Čekajte, šta znam? Ja to kad vas pitam nešto, vi onda kao ne mogu da kažem. Dakle, ako vas angažuje neka agencija, vas kao advokata, niste ni znali za te sporove, nisu vas građani ni zvali, nisu kontaktirali... Pa kako mi nismo znali za te sporove? Pa advokati su... Niste znali da treba da se ti slučajevi pokrenu. To su uradila ta udruženja građana. Između ostalih i Efektiva. Znači, oni su po televizijama gostovali non-stop i... Nije to tačno u tom. Znači, prvi problem, ovo su, da kažem, advokati, da kažem, prvi su probili ove sporove, ali to tako počinje kada vi posumnjate. Da li je tačno da advokati pozivaju ljude koji imaju kredite i kažu, halo, dobar dan, ako imate... slučajno problem da ste platili nekada, evo ja sam tu, po realizaciji ću da se naplatim. To su, da kažem, agencije. To uglavnom rade agencije, oni se često predstavljaju kao advokati i to je njihov neki, da kažem, način na koji oni uzimaju. Čiji interes vi ovdje štitite sada? Mi štitimo interes građana. Mi prvenstveno štitimo ovdje zakon. Ali ovdje gdje ćemo se složiti do ovoga ne bi bilo da smo mi imali, ne bi došlo uopšte da smo imali normalan pravni sistem. A glavni krivci za to, zapravo ja hoću kažem glavni krivac za to je Dragiša Slepčević koji je ovdje u ovoj vašoj emisiji koja je bila... 7. put to kažete. Pa vi možete da budete svedok, to je očigledno, naveo da ništa nije sporno oko oko tih troškova obrade kredita. Da je sporno samo što se advokati ponašaju suprotno kodeksu advokatske etike i nagomilavaju iz nekih svojih volšebnih interesa, što je naravno netačno. Naravno netačno. Ja sad mogu i da iznesem kontra neke argumente, ali ovdje se skreće sa teme. Skreće se sa teme zašto je Vrhovni kasacioni sud 20 godina bio na jednom stanovištu, zašto su sve sudije u skoro 100% iznosu donosile usvajajuće odluke i zašto je Vrhovni kasacioni sud u većima odlučivao u korist korisnika. Juče gospodin Vasić rekao da banke neće da sada tuže one građane koji su dobili. I to ukazuje da je ova odluka nastala na korupciji i kriminalu. Mi tek juče dobili to obrazloženje koje je apsolutno identično onom što je gospodin Vasić pričao. Odakle on 100%... Šta to znači da oni neće... Ne, ja vam kažem. Ja kažem što je čovjek rekao. Rekao je da neće... Banke neće tim ljudima koji su već... Čekajte da završim samo pitanje. Koji su već naplatili da im neće ih tužiti i neće tražiti povraćaj novca. Ali automatski, da li staju svi sporovi koji su sada u toku? Lepo stoji u tom obrazloženju da taj pravni stav nije pravno obavezujući. Ali se jasno radi da je to jedan određen pritisak na nezavisno sudstva i na sudije. Jer zašto je Dragiša Slepčević još 19. februara doneo je ovdje kukao kako su sudovi pretrpani i da ti predmeti treba se delegiraju uglavnom iz beogradskih sudova i novosadskih, pošto je tu mesto po zakonskoj nadležnosti, idu po mestu tužioca po provincijskim sudovima, od 19.2. nijedan predmet nije delegiran. To se jasno ukazuje da su oni već imali smišljen plan. Da čekaju samo da to Dragiša Slepčević reši, jer očigledno zašto on kao predsjednik suda se trpao da se u ovaj nacrt ZPP-a gde nas je isto opet oklevetao, mi smo se prvo pobunili zato što mi uopšte nismo ni obavešteni. Dobro, ali vi imate neki odgovor od Vrhovnog kasacionog suda s obzirom da ste juče protestovali, tražili sastanak, je li vas primio neko? Niko, evo, čak su nas zabranjivali, vidjeli ste da uđemo u sud. Što pravo svako građan ne dođe u sud, ali ovo što hoću da kažem da je to obrazloženje... Pa nije to baš bilo nekako prijatno. Znate, to imali ste primjer... Pa, to je njihova. Uvijek imate te neke tamo, da kažem, ćelavce, navijače koji nikad ne stoje. Znate, sudska straža ima svoju uniformu, vidjeli ste tamo neke opet momke, da li su navijači, po ne znam koji put. Ali šta sam teo da kažem... Šta hoćete da kažete time? Ne razumem sad, da li su navijači? Otkud navijači sada u Vrhovnom kasacionom sudu? Pa bili su i u komori. Bili su i u advokatskoj komori kad smo mi imali izbore. Znači, jednostavno, ja znam, su mene iz one sale, svečane sale, izbacivali navijači. Imali ste ih, evo, do sada je bio sport, taj velja nevolja. Dokazivane su neke veze sa ovom Dijanom Hrkalovićem, sekretarkom u MUP-u. Znači, to su visoki funkcioneri, čak i sa ministrom Nebojšom Stefanovićem, sa drugim nekim visokim zvaničnicima. Ali hoću da kažem, ovo što sam na početku rekao, što smo učinili, da je to kriminal. Kriminal od strane države i da je sve to čisto i transparentno. Ne bi vi imali... tu neko obezbeđenje na vratima suda. Ali ono što hoću da kažem, da se vratim na to saopštenje Vasića... Ne, vratite se na to, ne, vratite se na ono što sam vas pitala. Dakle, da li vas je neko primio? Nije. Šta ćete danas? Vidjet ćemo, rok je negde do 12 časova. Najverovatnije ćemo stupiti u obustavu. Obustavu rada? Obustavu rada. Svi advokati. Advokatska komora Zaječara, to moram da kažem, je... stupila već u jednom danu. Dobro, pričamo o Advokatskoj komori Beograda ili Srbije? Advokatska komora Srbije. Stupate u štrajk, u obustavu rada? Da. Danas u 12? Ne, danas u 12, danas čekamo odluku, a javnost će biti obaveštena o daljim postupcima. I to je neka vrsta, vi u stvari tražite od Vrhovnog kasacionog suda da se vrati sve kako je bilo. Pa da, radi se ovo... Je li to pritisak? Nije pritisak. Nije pritisak, to je samo adekvatan odgovor na ovo ponašanje. Čekajte, kažemo, svi advokati će prestati sa radom. Znamo šta je bilo prošli put kad su prestali sa radom advokati. Bilo je onako kako su oni hteli? Nije bilo. Pa šta je bilo u protestu? Ako pričamo pre nekoliko godina je i tekako bilo. Niste radili godinu dana? Nismo radili godinu dana, šta se prodali? Znači, da kažem, tadašnji komornicu su prodali naše zahteve i jednostavno taj protest se izjalovio. ali hoću da kažem... Dobro, istupate u štrajk dok se ne promeni odluka Vrhovnog kasacionog suda. Je li to tako treba da razumem? Da, tako bi treba. Ali molim vas samo ovo da se vratim, jer nismo se dotakli tog obrazloženja. Jednostavno, nemoguće je da obrazloženje bude identično kao podnesak, onaj što je čitao ovdje Dragiša Slepčević od, da kažem, advokata koji zastupa 90% bankarskih predmeta i to nikom ništa nije sporno. Jednostavno, advokat koji je ovaj pokretni toj i toj poklonio Goranu Vesiću, a otprilike i ovo obrazloženje... Šta to i to je poklonio Goranu Vesiću? Pardon, kombi ovaj šta ima, pokretnu kancelariju, ne znam, Vesić je pričao da mu je advokat Aleksić poklonio neki kombi. Dobro, otišli ste stvarno daleko. Ali molim vas samo da... Zato što me prekidate, ne mogu da... Otišli ste u politiku, ma ne, dala sam vam toliko vremena da moram da imam i drugog sagovornika. Mislim, stvarno moram da završim, da kažem da je to obrazloženje identično ovom stavu, političkom stavu Vasića. Mi su u visokoj politici. Je li ovo visoka politika? Pa ne može obrazloženje. Najveće se pretvoriti u visoku politiku i onda izvršite pritisak, kao što su advokati pre nekoliko godina se naljutili zato što je država htjela da uvede fiskalne račune. I onda obustavite rad i blokirate. Pa to nema veze. Pa objasnite vi meni zašto... Objasnite vi meni zašto... Pa kako je to pravosuđe kada vi nemate... Znači, baš ste imali mnogo vremena. Molim vas. Znači, samo da kaže gospodin Dugalić. Pa evo ovako, prvo... Mi se sada bavimo ovim pitanjem troškovi koje banke naplaćuju. Ali to je uvek bilo u okviru poslovanja banaka. Ja sam radio svoje vremeno u jednoj od banaka pre nego što sam počeo da radim na Ekonomskom fakultetu. Imao sam upravo u okviru tog posla koji sam radio obračun kamata. Svi ti troškovi koje banka ima bili su uključivani u kamatnu stopu. Kad je nastao zaokret? 2011. godine kad je usvojen zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga, pa je onda izdvojena nominalna kamatna stopa i svi troškovi koje banka naplaćuje. Dakle, oduvek je banka naplaćivala sve te troškove, samo što su oni iskazivani u celosti, u jednom iznosu, kroz opštu kamatnu stopu. Od 2011. godine je onda razdvojeno to. Nominalna kamatna stopa plus troškovi i efektiv. Ali ajde da se vratimo na ovaj... Ne, pa naravno da nije. Ali ko je onda kriv za to što su građani masovno, kad kažem kriv, namjerno kažem kriv, jer iz vašeg ugla ovo je sve nepravda, što se dešavalo u prethodne 3 godine. Dakle, ko je kriv što su građani masovno podnosili tužbe onda? Alevi advokati, neodgovorne organizacije kao što je ova Efektiva i jedan deo iz sredstava informisanja koji su podsticali sve to. Kad kažem malevi, ja ne mislim na sve advokate. Postoje profesori i neki drugi profesori. Ja vas molim da ne koristite te reči za kolege i tako što mislim da nije primjereno. Ne možete govoriti... Pa zašto ne? Vi govorite... Pa te su tužbe... kriminalci i tako dalje za banke. Pa ja ne govorim za banke, govorim za Dragišu Slepčevića. Advokati nezajažljivi koji su osjetili 1000 parnica. Tužite banke, tužite banke. Onda ta udruženja, pa sredstva informisanja i tako se stvara javno mnjenje. I još nešto, banke nigde nisu popularne. A sve što je protiv banaka, to je bogougodno. Pa jeste, ali zašto je sporno da prikazuju troškove? Pa one i prikazuju. Imate nominalnu kamatnu stopu, imate obradu kredita, imate osiguranje. I sad kad prikazuju, sporove ne dobijaju. A sad kad ne moraju više da prikazuju, sad će sporove da dobijaju. Dakle, nije to, ne deluje kao da je bankama to sasvim u redu. Nisam razumio vaše pitanje. Dakle, ako je ta jedna rečenica da banke više ne moraju da prikazuju strukturu troškova... Sudovi su se hvatali za to. Da. Za tu nedovoljno određenu formulaciju Vrhovnog kasacionog suda. I sad je Vrhovni kasacioni sud samo precizirao to. Dobro, ali zašto je... Pa dobro, ali samo vas pitam, zašto je za banke... Niste vi vlasti da tumačite, valjda sud je jedine ovlašćen da tumači zakon. Ne mogu da sve sudije sad ne znaju i sve sudije Vrhovnog kasacionog suda do pre 3-4 dana da ne znaju svoj posao da rade. Ne mogu da tumačim sudije... Pa morate da imate jedinstvenu sudsku praksu. Ne može čas ovako, to je pravna nesigurnost. U tome je glavno pitanje, mislim, tema ove emisije. Ako sam ja tako razumeo. Jednostavno... Vidite ovako, za mene... kao građani. Jel imate neku pravnu sigurnost da bilo šta tuži? Tako što se poštuje zakon i poštuje ugovor. Samo to. Znate, kad ja vozim auto, pa je jednosmerna ulica, jer je određeno u kom smeru se može. A ja krenem u suprotnom smeru. Jel mogu to da radim? Ne mogu. Ako krenem ugrožavam bezbednost, ugrožavam sistem. Isto važi ovdje. Ali sudovi odlučuju o tome i oni su odlučivali. I naši sudovi sude na osnovu zakona, a ne na osnovu neke sudske prakse, kao što se kaže u ovom pravnom stavu. On stvarno ne bi trebao da bude obavezujući. I tu nije kraj. Mi se ne predaju. Imamo mi još argumenata za banke. Dobro, ali kako se ospori na sudu ovo što kaže gospodin Dugalić? Dakle, kako se ospori to da sam ja... Banke će morati, samo se zakomplikuje. Ja vam nijedno pitanje, ne mogu da mi čitate misli. Čekajte da vam kažem. Dakle, potpišem ugovor. Da. Da sam kupila stan i onda posle 3 godine rešim da mi se vrate te pare i tužim tog od kog sam kupila stan. To ne može, je li tako? Izvinite. Niste razumeli. Šta ste, kupite stan i hoćete da ga tužite. Pitam vas kako ugovor koji je potpisan između dve strane, kako dokazujete da nije po zakonu i da se na osnovu tog ugovora mogu naplaćivati neka sredstva? Tu se ne radi o ništa od cijelog ugovora. Nego? Nego o nekim odredbama. Znači, ovo se konkretno se misli... A šta kažete za te odredbe? Te odredbe nisu... Suprotnosti, one su ništave jer su u suprotnosti sa zakonom, ustavom, javnim moralom, običajem, nešto tako. Dobro, a jesu u suprotnosti sa ustavom? Da, da, i sa zakonom, obligacionim odnosima i sa... Izvinite, u suprotnosti sa kojim zakonom je to? Pa imali ste na desetine hiljada odluka sudskih, ne kažem to ja. Ni ovdje, možemo mi da imamo svoje stavove, ali sud je jedini ovdje... Sa kojim zakonom? Pa jasno... Koji zakon to zabranjuje? Pa zakon o obligacionim odnosima. Nije tačno. Pa eto, evo, ja sam vam čitao rešenje Vrhovnog kasacionog suda. Evo ovako. Da li ja sad mogu da vam... Pa ne možete vi meni kao ekonomista, to je vaš problem, vi ste ekonomista, ja vama ne držim predavanje iz ekonomije, ali stvarno je to... E, pa to jeste problem, što tu je kažnjivo, doskoro je bilo kažnjivo da vi nepoštovanje sudskih odluka, to je bilo krivično delo, a vi kao ekonomista... Ja bih samo da sad završim, imam moju reč, ja se stvarno nisam uz dužno poštovanje, profesore, samo da završim, mi imamo ovu situaciju 30 godina. Imamo situaciju 30 godina gdje ni jedna banka nije odgovarala. Nisu odgovarali ni Dafina, ni Gazda Jezda, ni Dafina banka, ni Jugoskandik, ni za one stare devizne štednje, ni ništa. To se samo iznova se javljaju ti neki trikovi, ono ako prođe, koji su na količinu izdatih kredita. Mi imamo 3 miliona kredita. Toga su se oni uplašili i zbog toga je bio pritisak. U svakoj normalnoj državi, ako je nekom stalo do građana, evo, ja kažem, vratite taj novac. Kako smo mi vidjeli, dok sam radio u Udruženju banaka i u sredstvima informisanja je preneto, da su se svi pozivali na zakon o obligacionim odnosima koji zabranjuje bankama da naplaćuju bilo šta osim te osnovne kamatne stope. Što je netačno. Prvo, zakon o obligacionim odnosima ima 1109 članova. A od tih 1109 članova samo 4 se odnose na ugovore o kreditu. Čekajte prvo da proverimo. Ali ima 1109 članova? Nisam siguran. Kako, kako niste siguran? Nisam spreman za ovaj... Dobro, čekajte, ajde da... Vidite, ne, ali zakon... E sad da ja da završim. Završite. Dakle, od tih 1109 članova, samo 4 se odnose na kredite, ugovore o kreditu. Je li to tačno? Tačno, relativno. Relativno ili tačno? Tačno. Da ja vas pitam, je li ugovor o kreditu ugovor? Čekajte. Ali na šta se odnosi? Koju oblast reguliše zakon o obligacionim odnosima? Pa zakon o obligacionim odnosima. I vi isto podlažete i banke. Možete. Piše. Ugovor o kreditu. Odrednica u zakonu o obligacionim odnosima. Naslov. Pa onda se navodi. Član 1065 piše. Banka odobrava kredit i naplaćuje kamatu na osnovu odobrenog kredita. Ne piše samo kamatu. Kamatu. Član 1066. To je ono što svi izbjegavaju da kažu. Već sljedeći član piše bliži uslovi odobravanja i naplate kredita regulisat će se ugovorom. I sljedeća 2 člana o odustajanju od kredita. Ništa više u zakonu o obligacionim odnosima. Dakle, banka naplaćuje kamatu, a u sljedećem članu bliži uslovi korišćenja i naplate regulisat će se ugovor. Dobro, a kako se ugovor, izvinite, reguliše onda Ustavom, pošto se pozivaju... O, nema veze sa Ustavom. Kakve veze ima Ustavom? Ne znam, pa rekao je... To sa Ustavom nema bilo kakvu povezanost. Znači, opšti zakon o obligacionim odnosima je samo to uradio. Zašto se nije bavio zakon o obligacionim odnosima? Šteta što niste advokat, ali sve ste pogrešno protumačili. Tumačite to ko laik. Znači, to nema apsolutno nikakve veze. Pa evo, vi kažete, sad ima drugo u zakonu o obligacionim odnosima. Nikakve veze, evo, da ne bude sad... ko je upravo, vi ili ja, jednostavno sudovi su to rekli i sada imamo taj incidentan stav Vrhovnog suda. To je problem što je na nezakonit način prvo pokušana ta proturanje kroz zakon o parničnom postupku. Mi smo ukazivali da se radi baš sa ciljem da se uruši ovaj stav. Dobro, ne, ali vi pričate svoju priču, ali baš me interesuje šta nije u pravu. Jer ovako kad vam kaže neko, mi onda kažemo ok, pa ovo zvuči ok. Ali vi kao advokat objasnite šta nije ok. Evo, sad ću prosto nam, znači, zakon o obligacionim odnosima u svom jednom delu reguliše i odnosi se na ugovore, znači i na ugovorne obaveze. Pošto je ugovor o kreditu i ti bankarski ugovorni su ugovori. U tom delu, u nekim opštim odredbama, on se odnosi, reguliše tu oblast. Šta piše? Pa dajte mi konkretno šta piše. Evo, on je naveo da u tom članu 1065 se navodi, i isključivo se navodi, da banka ima pravo da naplaćuje samo kamatu. Ne samo kamatu. Pa šta piše drugo? Pa ako piše kamatu, ali piše troškove. Ali piše troškove. Pa čak i da piše samo kamatu, pa banka i naplaćuje samo kamatu. A u toj kamati je navedeno ovo što je ugovor. Nije tako. Svi troškovi. Nije tako. Imali smo primjere, evo, mi smo dostavili, moram sad opet da se pozovem na Dagišu Slepčića, koji je ovdje istakao na 3000 dinara, ali mi smo dostavljali nakon toga i razne dokaze da su se ti troškovi kretali od 3000 do 300.000 dinara. Da li je nekom 3000 malo ili puno, to neću da ulazim. Ali banka je morala da obrazloži troškove. Ja sam advokat i ja svaki dan u sudu svoje troškove moram da obrazložim. Mislila sam da ćemo da izađemo, kako se zove, da ćemo da izađemo brže do poente cele priče, ali nismo. Nešto mi se čini da ovdje će svako tumačiti u narednom periodu onako kako želi. To je problem zato što ekonomisti hoće da ispravljaju sud. Ovo je jedan način pritiska na sud. Mi smo 3 godine trpeli taj pritisak. Banke nisu bilo ko. To je veoma jak i moćan lobi. Dobro. Ja sad govorim logikom ekonomiste, profesora univerziteta. Za mene je pravni sistem onaj koji počiva na poštovanju zakona i ugovora. Sve van toga je anarhija. Šta ako se desi da advokati izvrše dovoljno jak pritisak na Vrhovni kasacioni sud i preinači se odluka? Čega vam je to pokazatelj? Pa već smo imali takve situacije. U ovoj zemlji je bitno samo izvršiti dovoljno jak pritisak. Da li su banke onda izvršile dovoljno jak pritisak? Pa samo dovoljno jak pritisak i sve ćete da postignete. Da li su to banke sad uradile? Ne znam. Ja nisam, ne radim u banku. Ne, pa dobro znam, ali na osnovu iskustva... Vidite, nije mi poznato na koji način se sada, zašto se sada Vrhovni kasacioni sud odlučio da pojasni svoj stav. To nije nova odluka. Samo su precizirali. Da li mislite da je to bilo neophodno? Apsolutno. Apsolutno je bilo. I ta rečenica je bila neophodna još i 2018. godine. I mi smo ukazivali na to. Vi ukazujete na jednu rečenicu koja je sasvim suprotna. Pojasni to da banka nije u obavezi da objašnjava. Sve je sudijama i sve je bilo jasno. Da im nije bilo jasno, oni bi tražili, posebno bi neko od sudija i sudova tražio da se Vrhovni kasacioni sud izjasni. Verujem da će... Zašto nisu išli na Ustavni sud? Zašto nisu išli na Evropski sud?